U sudu Bosne i Hercegovine nastavljeno je suđenje komandantima i pripadnicima teritorijalne odbrane i aktivnog i rezervnog sastava policije takozvane Republike Bosne i Hercegovine zbog ratnog zločina u selu Čemerno kod Ilijaša. Pod mjerama zaštite svjedočio je njihov saborac. Sudnica broj 6 suda BiH sve češće u predmetu Čemerno posjeća na cirkusku šatru i prije nego je svjedok i saborac optuženih u sudnicu stigao, advokati su organizovano pokušali da ga diskretuju. Tražili su da prvo bude podvrgnut psihijatrijskom vještačenju. Unaprijed su znali da je u alkoholisanom stanju i da je veći dio prethodne noći proveo u ugostiteljskom objektu. Kako su sve to znali, sudsko vijeće predvođeno predsjedavajućim Halilom Lagumđijom namjerno ili slučajno propustilo je da utvrdi. Ispostavilo se ipak da je svjedok psihofizički za svjedočenje sposoban, ali i zaboravan, a advokati, njih 12 u svojim istupima, još agresivniji. Prigovarali su, pravu podučavali i vijeće i tužioca svjedoku po zanimanju moleru, mimo zakona sugerisali odgovore, neprimjereno komentarsali. Prigovor. Sad treba da vidimo koja je cijena po kvadratu moleraja i tako dalje. Odbit će ovaj prigovor. Ne. Nemojte pričati dok ne dobijete odobrenje suda. Optuženi Nehru Ganić ustvrdio je kako je svjedok pomiješao akcije na Čemerno, te da na predmetnoj 10. juna ni učestvovao nije. I bio je to izgovor svjedoku za naprasni gubitak memorije. Prethodno, međutim, u sudnici, prije toga 2017. godine u detaljnom iskazu inspektorima SIPE, a u međuvremenu i postupajućem tužiocu, objašnjavao je kako su se brezanski i kakanski teritorijalci za napad na Čemerno pripremali, kako su u selo stigli onu grupi sa optuženim sikirama Rešadom Šehićem, kako su se u polukružnu linijsku formaciju rasporedili, pucali, kako je on bio naoružan mitraljezom. Citirao čak i razgovor vodiča sa pretpostavljenim Teufikom Turudićem. No, nakon isprovocirane naprasne amnezije, a pritisnut ranije izrečenim, svjedok se ponovo sjetio, samo djelimično. Ovaj put ustvrdio je kako je ipak u napadu učestvovao, sa saborcima 15 minuta malo po selu pucao, a onda se svi povukli prema Mahmutovića Rijeci. Naprasno se sjetio je da su dva ranija iskaza bila iznuđena i to se desilo nakon što su advokati tražili da se u sudnici poimence saslušaju inspektor SIPE koji su u istrazi svjedoka saslušavali. To je meni taj Dragan govorio šta je bilo i on je to što piše u tom iskazu napisao. Treba li reći da je opet prethodno svjedok tvrdio i kako niko pa ni inspektori SIPE nisu vršili pritisak? Kako je, što zakoni nalaže, iskaz dat inspektorima pročitao, potpisao, čak i svoj potpis u sudnici prepoznao. Zbog ovog poigravanja pravom i pravdom inspektori će vjerovatno sjesti na klupu za svjedoke jer je to tražila odbrana. Tužioca Vladimira Simovića, međutim, sudija Lagumđija i koleginice mu Minka Kreho i Željka Marenić prekinuli su u ispitivanju svjedoka i to baš u trenutku kada je trebao da govori kako su pobili Srbe koji su im se na Čemernu predali. No vrhunac pravničkog sunovrata desio se ipak na kraju ročišta. Ono što je tužiocu vijeće zabranilo, dozvolit će već sljedeći put advokatima da svjedoka detaljno ispitaju, ali tek za 15 dana. Ročište najavljeno za sljedeći četvrtak prolongirano je jer šesto optuženi Haris Sikira, inače vozač kamiona, ima eto turu za Njemačku. No sve ovo ostalo je unutar zidina pravosudnog kompleksa jer nam je sud ponovo umjesto traženog cijelog ročišta čudnim mjerlima premjeren i dostavio tek 10-minutni snimak.